Dragi moji bekavci, 15. svibnja u svijetu se obilježava Dan obitelji. Obitelj je naše sidro i čvrsto nas drži kroz životne oluje. Svaka obitelj je različita, a kako svoju vidi pjesnik Mladen Pokić, saznaćemo kada pročitamo njegovu pjesmu Naš brod. Naš brod. Moja obitelj, moj najbliži rod, kroz život plovi ko veliki brod. Kapetan je tata, čvrst kao cer, a skrmena mama određuje smjer. Uz kapetana po moru života kormilo ona bez pogreške mota. Po buri, po magli, po najcrnjoj tami prepuštamo svi se sigurnoj mami. U posadi brodskoj ima nas troje, uz sestru i brata ime je moje. Starija sestra prvi je časnik, na lađi se vlada ko da je vlasnik. Sva brodska momčad, ja sam i brat, s časnicom strogom vodimo rat. Kad poslije rada želimo mira, dođe nam ona i komandira. A na tom sam brodu, niste li znali, ja osoba važna, od palube mali. Sada je red na vama. Pročitajte pjesmu Naš brod, koja se nalazi na 138. stranici u vašoj čitanci. U pisanku zapišite naslov kao i ime pisca. Sada kada ste pjesmu pročitali, o njoj možemo razgovarati. Što je tema pjesme? Tema pjesme je obitelj. S čime pjesnik uspoređuje svoju obitelj? Obitelj uspoređuje s brodom. Tko je kapetan broda? Kapetan broda je tata. S čime ga je pjesnik usporedio? Usporedio ga je s drvetom koje se zove cer. Tko određuje smjer broda? Smjer broda određuje mama. Koji je dio broda krma? Krma je stražnji dio broda. Je li mama na slici na prednjem ili stražnjem dijelu broda? Mama je na prednjem dijelu broda. Kako zovemo prednji dio broda? Prednji dio broda zovemo pramac. Kada mamina uloga najviše dolazi do izražaja? Po buri, po magli i po najcrnjoj tami. Što nam je time želio pjesnik reći? Želio nam je reći da se svi uz majku osjećamo sigurno. Tko su članovi posade? Članovi posade su 2 dječaka i djevojčica, 2 brata i njihova starija sestra. Tko je prvi časnik? Prvi časnik je starija sestra. Zašto se dječaci s njom svađaju? Svađaju se jer se ona ponaša kao da je vlasnik lađe. Što je pjesnik na tom brodu? Pjesnik je mali od palube. Koliko članova ima tvoja obitelj? Tko u njoj ima kakvu ulogu? Kako voliš provoditi vrijeme s članovima svoje obitelji? Napiši u sastavku naslova Moja obitelj. Ukoliko već nisi, sada priredi pisanku te prepiši ovaj plan ploče. Nakon toga nacrtaj kako ti zamišljaš malog od palube.